dragi moji Beranci, pozdravljam vas pobjedničkim pozdravom, naprijed Crna Goro! Mnogo puta smo se u ovoj sali okupljali u oči velikih pobjeda Demokratske partije socijalista i večeras to činimo u susret 14. oktobru. Pokazali smo svih ovih godina da su u našim Beranama, gdje svih vjekova razlike ćute, različitosti vjera, nacija, kultura, naše veliko bogatstvo. Dokazali smo, zato smo i pobeđivali. Zato i sada kada slavimo 100 godina Berana u Crnoj Gori, jasno saopštavamo svoju državotvornost. Ovdje u našim Beranama i našoj Crnoj Gori, onoj koju nijesmo izdali u najvažnijem danu, tada smo rekli da za Crnu Goru koju volimo. Kao što i sada nepokolebljivo poručujemo, naprijed Crna Goro! Naprijed ka novim i boljim sadržajima u zdravstvu, naprijed ka novim univerzitetskim centrima, novim uređenim i obnovljenim putevima, naprijed polimskim književnim stazama ka uzvišenoj akademiji Gavra Vukovića, naprijed znanjem i hrabrošću, ponosno kako nam priliči kao do sada. Poštovani prijatelji, zajedno smo bili arhitekti naše Crne Gore. Jesmo i budimo i dalje graditelji na ostalim deonicama do vrha zvanog Evropska unija. Pripala nam je velika generacijska dužnost da ispunimo jedno najvažnije poglavlje u istoriji Crne Gore. Zatvorili smo ga za vijeke vjekova. Crna Gora je nezavisna međunarodno priznata država. Siguran sam da ćemo uspješno zatvarati poglavlja koja nam dolaze od Evropske unije. Ima, dragi sugrađani, teškoća i njih razumijemo. Ali nijesmo li njih rešavali uspješno? I kad je najteže, znali smo izlazi rešenje. Činimo to i dalje, zajedno sa uvažavanjem i sa razumijevanjem. Uvaženi građani, na ove izbore izlazi i oni koji imaju slogan Tvoja država. Ne treba od njih, dragi moji, očekivati da prelome i jasno kažu naša država i naš izbor. Ne mogu, zato će i dalje ostati u gubitničkoj koloniji. Tamo im je i mjesto dok ne priznaju našu državu, Crnu Goru. Izlaze na ove izbore, dragi moji sugrađani, oni koji hoće da se sakriju iza slogana Crna Gora, država svih nas. Zamislite, oni koji nam do jutra zgovorahu da Crne Gore nema, niti je ikad bilo. Oni sad podjednako pišu i ćirilicom i latinicom. Kasne i to mnogo. Pročitali smo i njih modernim evropskim jezikom i pismom. Njima bolje priliči naziv Gubitnički front. Ali o njima ne treba trošiti riječi jer su svoje odavno kazali. Ovaj narod to dobro pamti. Poštovani prijatelji, nikada nijesmo imali lakši izbor. 14. oktobra izađimo na birališta, svečano i pobjednički, zaokružimo broj 11, Evropska Crna Gora, Milo Đukanović. Naprijed Berane i naprijed Crna Goru!